sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić obratit će se danas javnosti povodom izbora mandatara u 10 časova u zgradi Generalnog sekretarijata predsjednika Republike. Na osnovu ustavnih ovlašćenja, predsjednik Republike predložit će Narodnoj skupštini kandidata za predsjednika vlade, pošto je saslušao mišljenja predstavnika izabranih izbornih lista. Predsjednik će govoriti i o situaciji na Kosovu i Metohiji.